mislim da je sjajna predstava, glumački ansambl fenomenalan, nešto novo, drugačije, nešto što je uzbudljivo, što može zapravo privući ljude u kazalište da se osjećaju kao dio nekog svijeta u kojem se razmišlja, u kojem se događa nešto, u kojem nije ništa samo dekorativno, nego je zapravo ispunjeno sadržajem. Tako da mislim da i nakon ove druge, jučer smo imali drugu predstavu, gdje više nije bila ta premijerna publika, mislim oni su doživjeli stajaće ovacije, dakle baš je bilo fenomenalno. Publika je, Varaždin je otvorio neko svoje srce i neku svoju dušu i neki svoj intelekt za tu vrstu kazališta i vidim da su željni takvih predstava i svakako ću se ja potruditi raditi što uzbudljiviji repertoar.